Dobar dan, dobro jutro, dragi gledatelji. Jutro, zato što je nedjelja ujutro, 15.09. je, mi se nalazimo u Novom Marofu. Zašto ovdje? Zato što smo sljedeći tisuće vaših pisama, zahtjeva, došli snimiti Veldina Karića. Nacija se tebi klanja, tvoje ime je na vrhu trona. Svatko tvoje igre sanja, Veldine, ti si naša ikona. Gospodine, vi sigurno pratite Veldina Karića, dugi niz. To je najbolji nogometaš. Jel je? Sjeverozapadu Hrvatske. Najbolji u sjeverozapadu galaksije. Pa galaksije, ne, vidi ga, pogledaj ga. Veldin Karić. Veldin Karić. E, Karić je legenda, rock'n'rolla. Ljudina, dobar čovjek i vrhunski igrač. Još uvijek je idol navijača Latexa. Nije se promijenio, po meni apsolutno ništa. Znači, ima u njemu još uvijek žara, može pokazati na terenu. Znači, on daje 120% sebe za bilo koji klub da igra. Znači, da je to četvrta liga, šesta liga, prva liga, on bude dao uvijek od sebe 120% i po tome je prepoznatljiv, zato njega toliko ljudi i publika. E, legenda je Roberto Carlos, Karić i jo. O Bože sa visina, oče nogometnih veličina, poslao si svog sina, a i nama, Karić Veldina.